sva hvala i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Samo njega obožavamo i samo od njega pomoć i uputu tražimo. Salavat i selam na Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve oni koji slijede put istine do sudnjega dana. Amin ja rabbi alamin. Draga braćo, rečenica u kojoj može stati cijelo islamsko učenje glasi: Ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Svjedočim i očitujem da nema drugog Boga sem Allaha. I svjedočim i očitujem da je Muhammed alejhi selam njegov rob i poslanik. Onaj koji izgovori šehadet i poveruje u njega je musliman. Šehadet se stoji od dva svjedočenja. Prvo, da nema drugog Boga sem Allaha, Dželešanuhu, a zatim da je Muhammed alejhi selam njegov poslanik. Ako bismo posvjedočili samo teuhid, vjeru u jednog Boga, a izostavili svjedočenje da je Muhammed alejhi selam poslanik, ne bismo postali muslimani. Mnogi bi prihvatili vjeru u jednog Boga, ali ne bi prihvatili Muhammeda alejhi selam za poslanika. Bez suneta, vjera u jednog Boga ništa ne bi promijenilo u našem životu. Vjera bi se stojala samo u racionalnoj spoznaji da je stvoritelj svega postojećeg jedan Bog. A mi bismo nastavili svoj život kao i do tada. Draga braća, Allah Dželešanuhu je slao poslanike ne samo da bi nas obavijestio da postoji jedan Bog, već da bi nas podučio kako da budemo u društvu Boga na budućem svijetu, kao najvećoj sreći koju čovjek može postići. Ako je Allah izvor svega, onda je život poslanika put do tog izvora. U noći Mirađa prekoračio je granicu koju nije prekoračio ni najugledniji među melicima, Melek Džibrail, a zatim se vratio da bi nas obavijestio o putu ka uzvišenom, o svim preprekama i zamkama koje stoje na tom putu, kao i duhovnim prečicama koje nas vode ka njemu. Ako prihvatimo Allaha za gospodara, onda je neminovno da prihvatimo sunet poslanika alejhi selam kao stazu kojom želimo koračati. Kako u Kur'anu stoji: onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se Allahu Dželešanuhu. Koračati njegovim stopama ne znači oblačiti odjeću koju on oblačio, niti tražiti tragove njegovih stopa u saudijskom pijesku. A pogotovo ne znači da moramo slomiti zub koji je poslanik izgubio u bitci na Uhudu. Nažalost, ovo poimanje suneta prevladava kod većine omladine. Nalikuje djetetu koji imitira svoje roditelje u pokušaju da oblači njihovu odjeću ili obuću iako mu broj ne odgovara. Naivnost ovakvog pristupa najbolje oslikava priča koja govori da je učenik jednog poznatog učitelja u nastojanju da stekne slavu i ugled učitelja ukrao njegovo džube i ahmediju. I tako obučen krenuo gradom, umišljen da ima znanje. Kada je vidio da mu niko ne prilazi na način kako ljudi prilaze njegovom učitelju, vrati se kod učitelja te ga upita: zašto njemu dok oda gradom ljudi prilaze i iskazuju mu poštovanje, a njemu danas niko nije prišao iako je obukao njegovo džube i ahmediju? Učitelj mu objasni da ljudi ne iskazuju poštovanje njegovom džubetu i ahmediji, već znanju koje se nalazi ispod te ahmedije. Učenik se pognute glave vrati u medresu i nastavi dalje da uči. Naivnost pristupa vjeri ovog učenika nažalost vidimo na lijeca mnogih mladih vjernika. Koračati stazom poslanika znači i pratiti duboki smisao svakog njegovog postupka, riječi ili djela, iza kojih se kriju najdublje poruke života. Staza njegova je dovoljno široka da na njoj mogu stati sve naše različitosti i uključiti se u harmoniju svega stvorenoga. Na isti način kao što sve vrste životinja služe Bogu, a opet se međusobno razlikuju. Poslanik od ashaba nije tražio da budu blijede kopije njega, već da sačuvaju svoje naravi i posebnosti koje će opomenuti duhovnim vrijednostima koje je donio sa sobom. On je Bubekra naučio kako da njegova blaga narav ne pređe u popustivost, a Omer radijallahu anha kako da njegova naglost ne pređe granice pravde, kao što je Hamzu radijallahu anha podučio kako da hrabrost stavi u službi zaštite najpotlačenijih.
Hasana ibn Sabita da svoju sposobnost govorništva usmjeri u pravcu veličanja i zaštite najplemenitijih vrlina. Koliko god da su se razlikovali ashabi, opet su bili poput različitih bisera koji stoje na jednom povezu. A taj povez je bio sunet poslanika alejhi selam. I mi se nalazimo na ovom nizu bisera. Sad dok se pitamo kako bi naše znanje, sposobnosti, kvalitete stavili u službu uzvišenom Allahu Dželešanuhu, tragom suneta Muhameda alejhi selam. Dragi prijatelji, to znači da možete ostati moderni, urbani ili kako mi mladi kažemo in, a opet da se pridržavamo suneta. Poslanik alejhi selam je poslanik nama na isti način kao i generacijama prije nas. Njegova poruka je, njima je ujedno i poruka nama. Vrijednosti kojima je podučavao ashabe su isto one vrijednosti koje mi treba da slijedimo. Ono što je zajedničko nama i svima generacijama muslimana prije nas nije odjeća koju nosimo, hrana koju jedemo, niti mirisi koje koristimo, već vrijednosti i sistem po kojem živimo i na način na koji ibadete izvršavamo. Draga braćo, molim Allah Dželešanuhu da nam da snage da razumijemo sunet Muhameda alejhi selam i primijenimo ga na ispravan način u našem i životu naših porodica.